Kad god neko od nas kaže da čovjek prima vječno spasenje bez dijela u trenutku kad povjeruje u evanđelje milosti Hrista, a ne tako što će da čini djela, neko ko se ne slaže sa tim vjerovanjem će uglavnom da se pozove na neki stih iz Jakovljeve poslanice sa ciljem da to ospori. A jedan od stihova koje ljudi citiraju je 19. stih iz 2. glave. Ti vjeruješ da je jedan Bog, dobro činiš, i đavoli vjeruju i dršću. I onda će reći, eto vidiš, nije dovoljno samo da vjeruješ, i đavoli vjeruju i dršću. Međutim, nije dovoljno da osoba povjeruje da je jedan Bog da bi na taj način primila Hrista. Pa i muslimani vjeruju da je jedan Bog. Da li to znači da su oni primili Hrista? Naravno da ne. Dakle, oni vjeruju da je jedan Bog, ali ne vjeruju u evanđelje Hristovo i zbog toga nisu njegovi. Stoga i nisu spašeni. Znači, iako nije dovoljno da čovjek vjeruje da je jedan Bog, ipak je dovoljno da uz to samo povjeruje evanđelje Hristovo i Hrista da bi se to dogodilo. U 1. Korinčanima 15 stihovima 3 i 4 piše šta je evanđelje Hristovo. Jer predao sam vam najprije ono što sam i primio, da je Hrist prema pismima umro za naše grijehe i da je bio ukopan i da je treći dan prema pismima vaskrsnuo. U Jakovu 2.19 uopšte ne piše da su đavoli povjerovali da je Hrist umro za njihove grijehe i da je vaskrsao za njihovo opravdanje. Jer i nije, nego oni samo vjeruju da je jedan Bog. A mi smo postali spašeni, to jest primili Hrista kad smo povjerovali u tu radosnu vijest koju sam malo prije citirao. Nije funkcija Biblije kao funkcija telefonskog imenika. U telefonskom imeniku možeš da tražiš broj fiksnog telefona jedne osobe i kad pronađeš broj ti si dobio ono pošto si došao i tebe više taj imenik uopšte ne interesuje. Ali Biblija nije takva. U njoj je sve povezano, ali i na određen način razdvojeno. I mi moramo da povezujemo kao i da razdvajamo ono što je rečeno u Bibliji da bismo shvatili o čemu je riječ. No, iako nije riječ o tome da su đavoli povjerovali evanđelje spasenja i postali spašeni, ipak treba znati da je čitav kontekst ovih stihova pokazivanje vjere i upozoravanje vjernika da hodaju dostojno Gospoda i da ne čine nepravdu braći, jer Gospod je osvetnik za sve takvo.